Savjetodavni rad, preventivne aktivnosti i specijalizirani programi glavne su svrhe projekta uspostave podružnice obiteljskog centra, Centra za socijalnu skrb Koprivnica, kao podrška procesu deinstitucionalizacije. U okviru projekta rekonstruirat će se i adaptirati zgrada na prostoru Koprivničkog kampusa, a u obiteljskom centru radit će se s više ciljanih skupina. To su obitelji sa djecom gdje znači, postoje određene teškoće ili u samim roditeljima ili vezano za djecu, ali isto tako i kod odraslih, možda osobe sa invaliditetom ili mladi u riziku. Znači, to jesu naše ciljane skupine, međutim obiteljski centar je predviđen za rad za cjelokupnom populacijom na način da je dolazak dobrovoljan i može se javiti kogod osjeti da ima potrebu za jednim savjetodavnim razgovorom. Mi ga naravno upućujemo dalje ovisno o tome šta je to što osobi treba, da li je to naš rad ili neka druga institucija, ali evo, to je ono što je poruka da smo tu. Vrijednost projekta je oko 5,5 milijuna kuna, a u potpunosti ga sufinancira Europska unija iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Glavnina troškova od oko 3 milijuna kuna odnosi se na građevinske radove na objektu, dok će se ostatak utrošiti na opremanje i ostalo. Podružnica obiteljskog centra s radom je započela u srpnju prošle godine, a trenutno djeluje na prostoru Centra za socijalnu skrb Koprivnica, te u njoj rade tri osobe. U suglasnost ministarstva proveli smo znači zapošljavanje, znači imenovali smo predstavnicu podružnice i stručne radnice koji su po sistematizaciji predviđeni da rade te poslove. Ono što je bitno, ovaj projekt nije projekt Centra za socijalnu skrb Koprivnica sam, znači tu je naša evo s lijeve strane znači ruka koja nam je otvorila vrata, znači Pora. I njima je bilo teško, su ušli u sustav socijalne skrbi, nisu radili te vrste projekata i svi smo se znači ovoga mučili. Zajedničkom koordinacijom grad Koprivnica i gradsko komunalno poduzeće Komunalac centru su na korištenje dali zgradu na prostoru kampusa. Obiteljski centar će biti, sigurna sam, za sve ljude u Koprivnici, ali i šire iz okolice, mjesto gdje će moći dobiti toliko važnu potporu kad se nađu u teškim životnim okolnostima. Radi se o iznimno vrijednim uslugama koje uključuju one koji su najslabiji u društvu. Partneri u projektu su Centri za socijalnu skrb Križevci i Đurđevac te Koprivničko-križevačka županija. Obiteljski centar je djelovao neko vrijeme, pa sticajem okolnosti je prestao djelovati i pokazala se potreba da je potreban, da treba. Jer kad se već dese problemi, kad se dođe do Centra socijalnu skrb, već je onda i kasno, pa je zato vrlo bitna stvar i prevencija, ali i savjetodavni dio. Ja se nadam da će to ići. Ono što bih ja svakako naglasila, evo što je već isto tako na neki način spomenuto, a to je ta suradnja i koordinacija Koprivničko-križevačke županije koja je od samog trenutka bila uključena, od samog početka bila uključena u cijelu priču i koordinirala zapravo cijeli taj sektor socijale i nastojali smo zaista zajedno što više projekata iznjedriti i prijaviti i naravno bez grada Koprivnice koji je tu dao i logističku podršku i evo i ovu prostornu ne bi došlo do ovakvog uspješnog projekta, odnosno njegove uspješne realizacije. Radovi na objektu trebali bi započeti u rujnu ove godine, a predviđeno je opremanje prostorije za grupni rad s korisničkim skupinama, sobe za dojenje, sobe za susrete i druženje roditelja i djece, te sobe za nadzor tih susreta i druženja. Projekt traje do 1. studenog iduće godine, a zgrada obiteljskog centra tada bi trebala biti u funkciji. Vrijednost više ovom ulaganju odobrenje je i nove faze projekta, koja uključuje zapošljavanje stručnog tima.